Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz biologije. Moje ime je Monika Cindrić, a naša današnja tema je život u vodi, kretanje ili pričvršćivanje za podlogu. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka trebali biste moći usporediti građu organskih sustava organizama na različitim razinama složenosti, povezati ključne prilagodbe u građi tijela s uvjetima staništa, usporediti prilagodbe jednostaničnih organizama na različite uvjete, povezati promjene u okolišu s prilagodbama i preživljavanjem organizama promišljajući o principu ekonomičnosti. Tijekom video lekcije obratite pozornost na sljedeće ikone. Prva ikona znači da trebate zaustaviti video lekciju i zapisati traženo u svoje bilježnice iz biologije. Druga ikona znači da ćete razmisliti o postavljenom pitanju. Treća, da ćete zaustaviti video lekciju i razmisliti o postavljenom pitanju. Četvrta i peta upućuju da ćete pomoću linka ili QR koda pristupiti nekom videu ili mrežnim stranicama. Iduće dvije znače da morate pogledati video zapis ili pretražiti literaturu. Pa krenimo! Prisjetimo se nekih životinja u pokretu. One lete, trče, gmižu, plutaju ili skaču. Kretanje je jedna od osobina živih bića. Zašto se životinje kreću? Kretanje im omogućuje pronalaženje partnera ili rasprostranjivanje, lakše pronalaženje hrane i povećava izglede za preživljavanje zbog bolje sposobnosti za bijeg. Kretanje životinja ovisi o njihovom obliku, simetriji tijela, okolišu u kojem žive i veličini. Promotrite sliku i odgovorite na pitanje koliko ravnina simetrije možemo podijeliti tijelo organizama na slikama. Spužvu ni jednom, raka s jednom, zvijezdaču s pet. Prema broju osi simetrija razlikujemo bilateralnu simetriju, jedna os simetrije i radijalnu pet ili više osi. Životinje najčešće imaju bilateralnu simetriju tijela, no postoje i one čije je tijelo zrakasto simetrično, pa čak i asimetrično. Sada povežite vrstu simetrije s mogućnošću pokretanja životinja. Bilateralnu građu tijela vežemo uz pokretne životinje, a radijalno simetričnu u slabo pokretne ili nepokretne organizme. Kod većine organizama vanjska se simetrija ne odražava i na unutarnju građu. Precrtajte tablicu u bilježnicu. Ostavite si dovoljno mjesta unutar svake skupine kako biste imali mjesta za upisivanje podataka tijekom praćenja video lekcije. Tijekom ove aktivnosti zaustavite video lekciju. Pokretljivost organizama i sam način života ovise i o građi potpornog sustava. Potporni sustav može biti unutar tijela ili može biti vanjski. Potporni sustav daje oblik, čvrstoću i zaštitu tijelu te pomaže u održavanju stalnog rasporeda organa i organskih sustava organizma. Služi kao osnova na koju se pričvršćuju mišići. Razlikujemo pokretne i sjedilačke organizme. Slabije pokretnih ili nepokretnih organizama ulogu potpornog sustava preuzimaju strukture pokrovnog sustava, na primjer, ljuštore kod školjkaša, iglice od kremena ili vapnenca kod spužvi, sitna vapnena tjelešca kod crvenog koralja. Neki organizmi imaju razvijen hidroskelet, kojem je osnova tekućina koja ispunjava tjelesne šupljine i pruža oslonac mišićima, kako bi zajedno stvarali valovite pokrete tijela, kao na primjer kod virnjaka ili savijanje tijela kod obliča ili aktivno puzanje po podlozi kod kolutičavaca. Pokretni organizmi s vanjskim pokrovnim sustavom, kao na primjer rakovi, imaju uvrate prema unutrašnjosti tijela kako bi se mišići imali za što pričvrstiti. Veći pokretni organizmi imaju razvijen kostur građen od hrskavičnog ili čvrstog koštanog tkiva. Upoznajmo pokretljivost organizama i njihove prilagodbe od najjednostavnijih jednostaničnih organizama. Uspješnost prokariota leži u njihovoj pokretljivosti.
aktivno se pokreću bičevima, trepetljikama ili pseudopodijima. Bakterije se kreću bičevima i ili ilima. A životinje se kreću pseudopodijima, pluzavci, bičevima, bičaši i trepetljikama, trepetljikaši. Pseudopodiji su lažne nožice koje služe za pokretanje, uzimanje hrane i pribavljanje materijala za izgradnju zaštitne ljušturice. To su izbočenja membrane pod pritiskom citoplazme. Dolazi do strujenja citoplazme koja uzrokuje promjenu oblika stanica i kretanje prema hrani. Neki jednostanični eukarioti pokreću se puzanjem po podlozi. Luče sluz kojim olakšava puzanje. Naprimjer, kremenjašice i truskovci. Što je s višestaničnim organizmima? Prisjetimo se pojma mutualizam. Pročitajte tekst i pogledajte video na navedenoj poveznici te odgovorite na pitanje u svoju bilježnicu. Zašto se neki sjedilački organizmi rado prihvaćaju za napuštene puževe kućice? Kakve prednosti ima ovakav oblik suživota za oba organizma? Nađite još neke primjere mutualizma u kojima sudjeluju sjedilački organizmi te opišite njihov suživot. Za ovu aktivnost zaustavite video lekciju. Višestanični organizmi koji žive u vodenim staništima, pričvršćeni za dno ili neku drugu podlogu, zovu se sjedilački ili sesilni organizmi. Na navedenoj poveznici pronađite primjere vrsta iz Jadrana koje su sjedilački organizmi i zapišite ih u bilježnicu. Primjeri takvih vrsta su zvončić, promjenjiva sumporača, crveni koralj, smeđa vlasulja, obični cijevaš. Koje su prilagodbe razvili sjedilački organizmi? Koje prednosti, a koje nedostatke ima sjedilački način života? Pretražite literaturu kako biste odgovorili na postavljena pitanja. Za ovu aktivnost pauzirajte video lekciju. Svi sjedilački organizmi prilagođeni su oblikom tijela na sjedilački način života. Žarkim i raznolikim bojama i oblicima odbijaju predatore. Brojni organizmi poput riba i rakova oblikom i bojom su prilagođeni oblicima i bojama spužvi i koralja, pa im one služe za maskiranje. Iako spužve i koralji nisu pokretni, koriste druge načine kako bi našli nove izvore hrane, pa ih tako često možemo naći u simbiozi s raznim vrstama rakova. Rakovi samci skrivaju tako svoj meki zadak unutar praznih puževih kućica, a spužva ili koralj obraste tu kućicu pa je rak svuda nosi sa sobom. Tako spužva ili koralj neprestano mijenja životni prostor te nalazi nove izvore hrane. Koralji su žarnjaci koji žive sjedilačkim načinom života, pa i oni imaju određene prilagodbe. Oko usnog otvora razvili su lovke, pomoću kojih hvataju organizme kojima se hrane. Lovke sadrže žarne stanice kojima koralji omamljuju svoj plijen i učine ga nepokretnim, a zatim unose u tjelesnu šupljinu, gdje ih probavni enzimi u unutrašnjem sloju tjelesne stjenke dalje razgrađuju. Vodene alge također su organizmi koji mogu biti pričvršćeni za dno. To su, na primjer, jadranski klobučić, paražina, bobičarka, koralina. Kretanje se pojavilo kao odgovor drevnih organizama na veću koncentraciju kisika, što je omogućilo bolje iskorištavanje hranjivih tvari i oslobađanje više energije staničnim disanjem. Stanično disanje omogućilo je razvoj dva važna tkiva za pokretljivost. Živčanog tkiva koji kontrolira rad mišićnog tkiva. Razmislite zašto. Promjena u pokretljivosti uvjetovala je promjenu oblika tijela. Usporedite oblik tijela sjedilačkih
pokretnih organizama. Što su te promjene omogućile životinjama? Ove promjene omogućile su, na primjer, bolje snalaženje u okolišu, osvajanje novih prostora i odabir novih staništa za život. U moru je velika raznolikost pokretnih organizama. Organizme koji žive na dnu mora nazivamo bentos. Tu se nalaze alge kremenjašice. Gledajte video na navedenoj poveznici i odgovorite na pitanja. Kako se kreću alge kremenjašice? One kroz pukotine na ljušturici luče sluš koja im omogućuje klizanje po dnu i drugim podlogama. Bodljikaši imaju mišiće, ali im za kretanje trebaju prionjive nožice vodožilnog sustava. Izvan tijela pružaju cjevčice koje završavaju prijanjalkama. Zbog promjene tlaka vode u vodožilnom sustavu, nožice se ispruže, prijanjalkom prihvate za podlogu te uvuku u tijelo da bi se skratile. Koordiniranim radom nožica odvija se kretanje kojem pomažu i unutarnji potporni sustav, to jest endoskelet, koji je građen od vapnenih pločica sraslih u čahuru. Virnjaci se kreću puzanjem po podlozi kožno-mišićnim slojem uz pomoć tkiva ispunjenog vodom, hidroskeleta, a na površini tijela imaju trepetljike i luče sluz za podmazivanje podloge kako bi po njoj klizili uz manji utrošak energije. A pomoću čega te školjkaši kreću? Gledajte video na navedenoj poveznici i odgovorite na pitanje. Puževi i neki školjkaši pokreću se mišićnim stopalom, puzanjem ili pogurivanjem. Na ljušturi su vezani mišići kojima školjkaši mogu vući stopalo i druge dijelove tijela u ljušturu. Ipak, većina školjkaša ukapa se u podlogu i slabo je pokretna. Rakovi se kreću člankovitim nogama koje pokreću poprečno prugasti mišići vezani za egzoskelet. Mišići se u parovima naizmjenično stežu i opuštaju, stvarajući tako suprotne pokrete. Riječni rak ima 5 pari nogu za hodanje. Prvi par je preobražen u klješta za hvatanje pljena, obranu, napad ili pridržavanje tijekom parenja, a ostalih 4 služi za hodanje. Uz to ima i noge za plivanje ispod repne peraje. Usporedite člankovite noge rakova sa zglobovima sisavaca. Evolucija organizama koji žive u slobodnoj vodi bila je usmjerena na ujednačavanje gustoće tijela sa gustoćom okolne vode, kako bi se smanjio utrošak energije za održavanje tijela u stupcu vode na dubini najpovoljnijoj za život. U slobodnoj vodi razlikujemo dvije skupine organizama, plankton i nekton. Planktonski organizmi lebde u vodi ili se slabo pokreću, te ovise o gibanju vode. Pogledajte video zapis na poveznici. Opišite kretanje euglene. Euglena se kreće uz pomoć bičeva, a ostali planktonski organizmi razvili su mnoge prilagodbe za kretanje. Tako se alge kremenjašice kreću pseudopodijima, svjetleći i zeleni bičaši bičevima, trepetljikaši poput papučice trepetljikama, planktonski račići rašljastim ticalima. Što mislite? Zašto planktonski organizmi imaju mnoštvo trepetljika i rašljasta ticala? Svi nastavci na tijelu povećavaju površinu organizama, što im olakšava lebdenje. Sve životinje koje samostalno plivaju neovisno o strujenju vode nazivamo nekton. Bitan čimbenik je plovnost, to jest sposobnost tijela da se zadrži u stupcu vode. Razmislite te zapišite koje prilagodbe imaju nektonski organizmi, tako da proučite navedenu poveznicu.
Ribe su najrasprostranjeniji organizmi nektona. Prve ribe pojavljuju se u rodoviciju, a tijekom devona slijedi njihova ekspanzija. Tako su ribe ujedno i prva skupina kralježnjaka na zemlji, koja imaju unutrašnji potporni sustav, građen od kustura, koji može biti od hrskavičnog ili čvrstog koštanog tkiva. Na kosturu se razlikuju lubanja, kralježnica i kosti udova. Tako građen kostur omogućuje dobru pokretljivost, ali povećava gustoću tijela. Tražite u literaturi i odgovorite na pitanja koje prilagodbe imaju ribe za kretanje u vodi. Za ovu aktivnost pauzirajte video lekciju. To su tanke, lagane kosti, hrskavični, koštani kostur za koji su vezani mišići, skladištenje ulja i masnoća u tkivima i organima, na primjer jetri kod hrskavičnjača, te plinski ili riblji mjehur kod koštunjača. Ako reguliraju gustoću tijela, ako bi se prilagodile na plivanje na različitim dubinama i smanjila potrošnja energije za održavanje u stupcu vode. Zatim, vretenasti, odnosno hidrodinamičan oblik tijela one koje brzo plivaju, na primjer morski psi, odnosno spljošteno tijelo one koje žive pri dnu, na primjer raža. Pravilan raspored pljuski i sluz na površini tijela olakšava savladavanje otpora vode. Parne, prsne i trbušne peraje služe za održavanje ravnoteže, zaustavljanje ili plivanje, te neparne peraje, repna koja ima glavnu pokretačku ulogu, te leđna i podrepna za održavanje ravnoteže i promjenu smjera. Raže su ribe koje preferiraju morsko dno, ali ipak pripadaju nektonu zbog aktivnog kretanja. Istraži zašto raže imaju plosnato tijelo. Osim riba, nektonu pripadaju i drugi kralježnjaci poput nekih gmazova i sisavaca. Oni su prave kopnene životinje, no unatoč tome, neke su se vratile u vodena staništa. Istražite na navedenim poveznicama koje vrste gmazova i sisavaca žive u Jadranu, te zapišite imena nekoliko vrsta. Potom istražite njihove prilagodbe za kretanje u vodi. Zamislite kornjaču, ribu, morskog sisavca istih dimenzija tijela. Koja će vrsta za kretanje trošiti najviše energije? Objasnite svoj odgovor. Postoje organizmi koji su na granici nekton-bentos. Na navedenoj poveznici pogledajte kretanje hobotnice i opišite ga. Tražite u dodatnoj literaturi zašto kažemo za glavonošce da plivaju na mlazni pogon i zapišite odgovor. Evoluciju glavonožaca obilježila je redukcija ljuštura prema sve manjim potpornim strukturama. Razmislite zašto. Time se smanjuje gustoća tijela, a sve brže i spretnije plivaju. Provjerite jeste li sve podatke upisali u tablicu. Ukoliko vam nešto nedostaje, pauzirajte i vratite video lekciju unatrag. Ponovimo. Zašto se organizmi kreću? Ako simetrija tijela utječe na kretanje, objasnite na primjerima. Na što upućuje pojava da su ličinke nekih vrsta bilateralno simetrične, a ostale jedinke zrakasto simetrične? Objasnite na primjerima razliku u kretanju planktona i nektona. Zašto je pojava riba potisnula glavonošce na morsko dno? Usporedite prilagodbe za kretanje jednostaničnih i višestaničnih organizama. Troši li više energije za održavanje u stupcu vode tuna ili dupin? Objasnite svoj odgovor. I za kraj, procijenite usvojeno znanje. U 5 minuta napišite sve što smatrate važnim iz današnje lekcije
u obliku sažetka. Lijep pozdrav!